Subota, 22.4.2023. Za 8 dana, 30. aprila, u Dubrovniku, kao i svake godine, počinje sezona masovnog kupanja u Jadranskom moru. A završava, naravno, 1. novembra, kao i svake godine. Nalazim se na lokaciji Vila Čingrija. Gore je ovaj glavni reštio zaključan. Kasnije ću nešto o tome. Nalazim se na lokaciji, kažem, Vila Čingrija. Zato jer je ovo interesantno kupalište kako za domaću čeljad, tako i za strance. Pitali su me hoće li se moć ići na kupanje dole ispod Čingrije sad dok traju radovi. Ja sam bio jučer, razgovarao sam s radnicima, kazali su mi da su slobodni prolazit, samo da paze na one daske, na neke čavle, stakla koje ima, i normalno da idu na kupanje. Kad su oni tamo, kad su radnici na gradilištu, tad je onaj veliki raštio otvoren. Sad nisu, pa ga zatvore. Ali se može proći na ono mjesto gdje sam ja prošao, a to mjesto gdje je otvoren zid, bit će prilaz za invalide, da mogu proći s kolicima i tako. Dakle, ono da, gdje sam ja prošao, tako mogu tu da se može prolaziti ukoliko radnici nisu na gradilištu, jer u tom slučaju će onaj raštio biti zaključan, pa da se onda može proći onuda. A može se i tamo kod kule, kroz onu rupu u zidu ili preko zidića, ima načina. Uglavnom, prolaz na kupalište bit će dopušten svakome, bez obzira traju li radovi ili ne. A inače, kad govorimo o radovima, riječ je o tome da se Vila Čingrija ima urediti u jedno, tako ga nazivaju, ekskluzivno mjesto za učenike, buduće kuhare, gdje će oni moći prezentirati svoje kulinarsko umijeće i taj, tu srednjoškolsku ustanovu, odnosno taj odjel Dubrovačke turističke i ugostiteljske škole, kolokvijalno zovu centar kompetentnosti. E, kad sam već kod toga, odmah da pogasim optimizam. Naime, radovi će uključiti možda 1/4 ovog prostora. Uključit će samu vilu i nešto malo okoliša, a ostalo neće. Tako, neće biti uređeno, ostaće, kako sam shvatio, i dalje zapušten ovaj lijepi park, jer kao nema love. Ono lovu koju su dobili, kao dovoljna je samo za obnovu, odnosno za adaptiranje same vile i onog najnužnijeg okoliša, odnosno okućnice. Dalje više ne. I ono što mene je malo zabrinulo, a što ćemo onda s ovom, s osiguranjem novim skalama? Ne, ima 2 godine ovako da je more razvalilo ovu ogradu, a ja sam, da podsjetim, 2019. popravio skale koje su se bile urušile, ja sam ih popravio, odlično stoje tamo, ali gradska uprava nije uradila ništa, kao uradit će ti radnici iz tog centra kompetentnosti. A sad se pokazuje da neće ni oni uraditi, jer da imaju lovu samo za jedan dio oko vile. Eto, to sam htio kazati i da zaključim. Prolaz svima otvoren, dopušten, ali vidi se dole, nije siguran. Ako ovi
gradske vlasti budu ovo čuli, slušali, gledali, možda nešto urade. A možda i ne urade. Eto. Inače, fantazija je ova lokacija. Fantastična lokacija, tamo vidim prvo susjedno kupalište Boninovo, tamo se kupaju, ljudi u moru. Dan će vidim kupače na kopnu, teško mi je tu moru. I tako, gledam Libertas, Belvi, tu su kupači baš u moru, ali ne mogu krenuti kameru prema tamo jer je blješće sunce, ne bi se ništa vidjelo.